Hvala lijepa predsjedavajuća. Na početku želim naglasiti kako izvješćem pokazujemo podršku Europskog parlamenta europskom putu Bosne i Hercegovine. Svime je jasno, međutim, kako je nužno provesti duboke reforme kako bi Bosna i Hercegovina postigla status kandidata kojem teži. No od Europske unije se očekuje da bude na raspolaganju, da podrška bude snažna, da razumije, a posebno kako bi olakšala unutarnji dijalog. U ovom kontekstu želim spomenuti jednu iznimno bitnu stavku za mene i moju zemlju, za Hrvate u Bosni i Hercegovini, a koja trenutno još nije uključena u tekst izvješća. Važno je da sva tri konstitutivna naroda budu jednakopravna, osobito Hrvati kao najmalobrojniji konstitutivni narod, kao i da u procesu dogovora unutarnjih političkih stranaka i institucija Bosne i Hercegovine postigne se konsenzus o reformi izbornog zakonodavstva. Nažalost, nisam mogla podržati ovo izvješće na glasanju u odboru zbog toga što se u tekstu nijednom u cijelom dokumentu nije spominjao pojam konstitutivni narod. To je osnova i bez toga ne možemo nastaviti. Upravo iz tog razloga podnijeli smo amandmane koji vraćaju spominjane konstitutivnih naroda u izvješću, te ću te amandmane snažno podržati na našem glasovanju, na što i vas pozivam. Hvala vam lijepa.